Dakle, ono što, ja sam bila nešto malo na tom odboru i bila sam baš u onom momentu kad je to bila, kad je dobio upit. Bio je zanimljiv odgovor koji se je dobio, pokazalo su se nekih desetaka arbitraža u kojim je Hrvatska sudjelovala i pokazalo se da ima odličan tim, ali odgovor bio da se je nagodila. Dakle, vi imate mogućnost arbitraži i nagodice. Ja sam apsolutni iz onih podataka koje imam, iskustva koje imam, je evidentno da će tu se snositi, da će Hrvatska država snositi dio odgovornosti. Pri tom nemojmo zaboraviti svi zajedno, odnosno financijsku štetu, ali nemojmo zaboraviti svi zajedno da je Todorić bio taj koji je došao u Banske dvore, da je on bio taj koji je potpisao da evo on dalje više ne može pa nek se država s tim brine. Zakon koji je bio Agrokor, dakle taj lex Agrokor koji smo imali je bio preko koljena, on je bio donesen na način gdje je očito neko mislio i nekoliko koraka unaprijed što mi u tom trenutku nismo vidjeli. Ja sam bila saborska zastupnica i glasala sam protiv i argumentirala sam zašto glasam protiv. Već su to važni zakoni u kojem ne samo da morate da glasate protiv, nego argumentirate i zašto glasate protiv. Ja sam u svom radnom vijeku i sudjelovala u nekim postupcima arbitraže koji su vrlo dugi, vrlo teški, vrlo naporni, traži izuzetno dobre odvjetničke timove, ali traži i dobra vještačenja. Ja ću vam samo dati primjer jedne arbitraže da probamo shvatiti o čemu je riječ. U jednom slučaju, nije riječ o Hrvatskoj državi, ali u jednom slučaju riječ o jednoj drugoj državi, gdje je vezano uz podatak iz matične knjige vjenčanih je bio izdan na lokalnoj razini krivi podatak, odnosno bio je podatak da je čovjek rastavljen, a čovjek nije bio rastavljen. Išlo se je dakle na međunarodne sudove i sve zajedno i država je izgubila. Jer je imala odgovornost, dakle država imala je odgovornost za krivi podatak. Dakle, situacija je vrlo osjetljiva, a ovdje su u pitanju i veliki novci. I apsolutno je jasno sumnja svih nas da će država tu imati velikih financijskih posljedica. Apsolutno. Dakle, zato cijelo vrijeme napominjem i govorim. Dakle, traže se vrhunski pravni timovi. U tim arbitražama ostanete zatečeni koje iznose ti vrhunski timovi traže, koji se bave arbitražima na svjetskoj razini, ne na razini ove male zemlje. Ako znamo, a znamo da je ovdje jedna vrlo osjetljiva situacija. Ako znamo da je za vještačenje bila isplaćena ta ogromna suma novaca, onda se je trebalo putem DORH-a zaista konzultirati na svjetskoj razini i vidjeti što treba napraviti i u tom smislu se država trebala zaštititi. Namjerno sam govorila o ovom jednom slučaju koji nama sveme izgleda banalan, ali za koji je na kraju država snosila. U jednoj arbitraži koju je Hrvatska država dobila, sudjelovala sam i ja, tad sam bila resorna ministrica, odnosno u tom trenutku na toj arbitraži samo u smislu vještačenja je jedno, dvoje ili troje ljudi iz ministarstva radilo jedan dugi niz vremena da nešto može dokazati. Dakle, vrlo osjetljiva, vrlo teška, gdje se Hrvatska država trebala zaštititi. I način na koji se mi odnosimo bahato prema svemu tome, na kraju dolazi na naplatu.